Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli nazad na program Mreže TV u novu epizodu emisije Domovine vjerni. Moj današnji gost je gospodin Berislav Gregorić, predsjednik udruge Policija branitelja Jastrebarsko. Dobar dan vam želim. Poštovanje, dobar dan svim gledateljima. Evo, prije nego što se opustimo u ugodan razgovor s gospodinom Gregorićom, pogledat ćemo jedan prilog o obilježavanju dana oslobođenja općine Veliki Grđevac upravo sada. Polaganjem vijenaca kod spomenika braniteljima i žrtvama domovinskog rata te prigodnom sjednicom općinskog vijeća obilježena je 33. obljetnica oslobođenja općine Veliki Grđevac. To je područje, kako se moglo čuti, oslobođeno u operaciji Otkos 10. Još uvijek nije priznata, ali je sigurno doprinijela oslobađanju i cijelog, odnosno ostatka naše domovine. Mislim da smo zaduženi od ljudi koji su stradali u svim operacijama na području cijele naše domovine, da im odajemo počast, da ih hvalimo za sve ono što su napravili u to vrijeme, jer da nisu oni bili tada na tim mjestima i branili našu domovinu, danas ni mi vjerojatno ne bi bili ovdje. Mi smo imali to poslanje da stvaramo Hrvatsku, viziju koju su naši pradjedovi imali, djedovi, očevi. Mi smo ti koji smo tu viziju ostvarili. Ja vam se želim na tome zahvaliti. Operacija Otkos 10 i operacija Papuk zajedno je oslobođeno 2500 četvornih kilometara prostora. 91. 500 četvrni kilometar oslobođeno Bljeskom, kojeg slavimo svi zajedno. I tamo smo učestvovali. Ali na ovu operaciju, evo, niko da se oglasi. Mi smo pokušali kao udruga u više navrata, ali jednostavno politika očito blokirala, zato što nemamo nekih velikih zapovjednika, a imali smo ih, a ne znam zašto to nije prošlo, ali evo, ali mi u rat nismo išli da bi dobili odličja, da bi dobili činove. Nismo razmišljali ni o mirovinama, razmišljali smo o domoljublju. Mi svoju odoru nismo okaljali, izišli smo kao pobjednici u svakom smislu. Ono što je danas slušamo dva puta u propovjedi, evo, svećenika koji poziva na zajedništvo u stvari koje moramo živjeti. Ne samo govoriti o zajedništvu, nego i živjeti to zajedništvo. I mi smo u stvari ti i ta generacija koja je stvorila domovinu, koju moramo čuvati. Još toliko jesmo stariji, ali u svakom slučaju možemo pomoći u tom da ta naša domovina bude i dalje poželjna za život, da naši Hrvati ne odlaze iz Hrvatske, da imamo što više djece i da ostavimo na kraju krajeva tu našu domovinu, našoj djeci, koja su zaslužila ovakav jedan prekrasan komad zemlje. Mi koji smo živi i ovi mladi koji su s nama, a vidimo da ih ima, moraju znati tko je zaslužan i tko je stvorio ovu domovinu. A mi koji smo još uvijek živi, koji možemo pomoći i mladim načelnicima općine, mladim gradonačelnicima i svim županima, mi smo ti koji itekako trebamo pogurati još uvijek, jer još uvijek je ono onako kako smo mi željeli tu našu domovinu, da ona stvarno bude takva i da svi želimo u njoj živjeti. A živućih je branitelja s velikogrđevačkog područja sve manje. Dešava se, znate i sami, da je dosta branitelja nažalost i razočarano s onim što ima ili što nema, ili mnogi su se porazbolili psihički i fizički, bili su puno bolji, drugačiji, i sad naravno onda, sad je to problem, veliki okupit sve branitelje. Sve manje branitelja, ne znam da li je to trend, dosta ih se slabo i poštiva se, evo gdje, ne znam koliko je, ovisi o osobama koje su možda blizu vlasti, pa onda ajde tu nešto se još forsira, pa ja bih volio da se ne zaboravi. A operacija Otkos 10 i dalje stoji nepriznata. Inače, o priznavanju akcije i ustrojavanju odličja razgovarali su članovi organizacijskog odbora za obilježavanje oslobodilačke operacije Otkos 10 još s nekadašnjim predsjednikom Mesićem.
Organizirana su i brojna predavanja, susreti na Kukavici, no i dan danas situacija je ostala nepromijenjena. Evo vidjeli smo u prilogu kako je izgledalo obilježavanje dana oslobođenja općine Velika Grđevac. Moje današnje prvo pitanje za mog današnjeg gosta je od kolike važnosti prema vama uspomene sjećanja na žrtve Domovinskog rata? Pa, uspomene i sjećanja na žrtve su od velike važnosti. Zašto? Povijest pišu pobjednici. U ovom slučaju smo pobjednici mi, ali nam ipak povijest pišu neki drugi. Što u kurikulima za osnovnu školu nema apsolutno nikakvih događanja o ratnim djelovanjima Hrvatske vojske i Hrvatske policije. Ili jako, jako malo, nekoliko stranica u knjigama. Naši mladi ne uče o Domovinskom ratu, pa ta obilježavanja, barem ih ona potiču da se raspituju i da znaju, da im prenosimo nekakva iskustva i znanja iz Domovinskog rata. Što mislite, zašto mladi ne uče u školama toliko o Domovinskom ratu? Po vama. Rekao sam malo prije da nam ipak povijest pišu neki drugi, a ne pobjednici. Malo ćemo se vratiti unazad. Možete li nam opisati kako izgleda vaš život neposredno prije početka rata? Kao i svakog mladog čovjeka. Škola, završetak škole, izlasci, druženja, pa došlo je vrijeme za odsluženje vojnog roka, nekadašnje JNA. I po završetku vojnog roka, ne smijem reći datum jer ne znam, negdje u 6. mjesecu 90. vraćam se u svoj rodni grad Jastrebarsko i vrlo brzo nakon toga dobivam poziv od svog pokojnog oca da li bi volio ići u Hrvatsku policiju. Bože moj, zašto ne? Tako da sam ja 5.8.90. stupio u prvi hrvatski redarstvenik, prvi tečaj koji je održala policija u Svetošimovskoj. Kakav je bio osjećaj kada ste dobili taj poziv? Možete si misliti. Imamo Hrvatsku na izborima dobivenu, recimo, vlast i sad ta vlast slaže policiju, hrvatsku policiju. To je bilo srce ko kuća, veliko, ponos do neba. I Bože moj, trajalo je. Možete li nam opisati ukratko svoj ratni put? Pa moj ratni put je dosta kratak. Znači, po završetku tečaja, koji je bio, ponavljam opet, dosta kratak, pristupam antiterorističkoj jedinici Lučko sa jedinicom od nekih ozbiljnijih akcija su 2.3.1991. Pakrac i 31.3. na Krvavi Uskrs Plitvice. Nakon toga vraćam se u bazu i tražim premještaj u Jastrebarsku, u policijsku postaju. Opet, vrlo, vrlo kratko posle toga, odlazim na otkomandu u Plitvice, odnosno na Plitvice, gdje sam bio mjesec dana i počinje se zahuktavati situacija u Hrvatskoj kako se zahuktavala. I 31.7. iste godine odlazim na teren u Hrvatsku Kostajnicu. Tamo sam bio pomoćnik zapovjednika od strane policije do 15.8. jer svaki 15 dana su bile smjene. 31.8. ponovo odlazim u Kostajnicu i na putu između Hrvatske Dubice i Hrvatske Kostajnice u selu Rosuljama u koloni koja je sačinjavala recimo 20-30 vozila, što malih auta, što kamiona, sam ranjen u selu Rosulje u oba dva koljena. I tako ranjen dođem do Kostajnice i tu se to moje nekakvo ratno iskustvo prekida, završavam u bolnici sa 23-4 operacije,
ali Bogu hvala, evo danas sam još uvijek pokretan, hodam, noge su moje, tako da... Svaka sreća. Htio sam vas pitati, ima li neki dan, trenutak, događaj tijekom rata koji najviše pamtite, ali mislim da je to upravo možda taj. Da. Možete mi reći, rat je završio, kako je izgledao vaš život nakon završetka rata? Pa ja se vraćam 95. početkom 95. ponovo u policiju. Početak oluje, tražim od svog zapovjednika, gospodina Novoselca, slobodne dane. I priključujem se 140. brigadi Jaslanskoj i odlazim na Banovinu. Po povratku, opet nakon nekoliko dana ili dana, odlazim sa svoje tri kolege u odkomandu u Korenicu. Uspostava civilne vlasti u Korenici. I nakon toga je sve to počelo jenjavati. Ja i dalje ostajem raditi u policiji u Jastrebarskom do kraja 99. godine. I 99. na 2000. odlazim u mirovinu. I od 2000. sam u mirovini. Htio sam vas još pitati, koje su nekako glavne bile zadaće policije tijekom rata? Pa ovako. Hrvatska vojska, brigade, osim pričovnih, su nastale od prvog hrvatskog redarstvenika. Naravno, tu je bilo dosta časnika koji su prošli iz JNA u Hrvatsku vojsku, ali glavni oslonac Hrvatske vojske je Hrvatska policija. Znači, Hrvatska policija je temelj svega. Od Hrvatske policije, od prvog hrvatskog redarstvenika, naglašavam, prvi hrvatski redarstvenik, to je prva ratna postrojba Republike Hrvatske. Dakle, možemo reći, policija je imala ključnu ulogu zapravo. Da, u samim počecima, da. 90. a 91. Pa do priznanja Hrvatske. Sve drugo je bilo paravojska. Mm-hmm. Jer sve se vodilo pod Ministarstvom unutarnjih poslova. Nakon priznanja 15.1. čim smo bili priznati, imamo pravo na svoju vojsku. Tako da, glavni teret je u samim početcima iznijela policija, a posebno antiteroristička jedinica Lučko. Jasno, rekli ste da ste u mirovini od 2000. godine. Što radite tijekom mirovine? Pa radim, evo. Stalno sam zaposlen. Trenutno se bavim građevinom, ne trenutno, već 7-80 godina građevinom, prije toga autoprevozom. Mora se čovjek nečim baviti da ostane i ole normalan. Da ne poludi. Da ne poludi. Rekli smo na početku, vi ste predsjednik udruge Policija branitelja Jastrebarsko. Kako ste došli na tu poziciju? Jesam, ja sam član udruge. Udruga je osnovana 2006. godine. Osnovali smo je nas nekoliko pripadnika postaje iz Jastrebarskog. Prvi predsjednik je gospodin Ivan Hodak, koji je najveći teret podnio i najveće zasluge su ipak njegove. Do 2018. je on bio predsjednik i tad je rekao, ne mogu više, imam svojih obaveza. I na skupštini se izabrao novi predsjednik, a taj sam ja. Jeste li zadovoljni bili tom odlukom? Pa jesam, bio sam zadovoljan tom odlukom, kako ne. Ipak je to čast, ali je bilo dosta teško, doduše nije bilo, nego još uvijek pratiti rad gospodina Hodaka. Mm-hmm. Ipak je on daleko, daleko bolje to sve organizirao, mogu reći, nego ja, ne smijem se hvaliti, moram reći samo istinu. Udruga je u Jastrebarskom na inicijativu udruge, napravio je grad, napravljen križ svim žrtvama svih ratova kod groblja, gdje se svako obilježavanje polažu vijenci i pale svijeća.
i sjećanja. Znači, to je inicijativa bila Udruge policije branitelja Jastrebarskog i predsjednika gospodina Hodaka. Malo ste mi aludirali sada, možete mi detaljnije reći koje su nekako glavne zadaće vaš? Uglavnom briga o našim članovima. Nas ima 120 i nešto, ako se ne varam, ne znam točan broj, 122 ili 126. Uglavnom starije populacije, uglavnom pričuvnog sastava policije, ljudi koji su dosta lošijeg zdravstvenog stanja, imovnog stanja, ne smije reći da je neko loše, ali svaka pomoć dobro dođe. Pa preko Ministarstva hrvatskih branitelja imamo projekte svake godine, 11. i 12. mjesec, za poklon pakete od hrane, od higijenskih potrepština, od sanitarije, uglavnom briga o članovima. Sada ste spomenuli, možete mi reći koje još nekako aktivnosti i djelatnosti se organiziraju unutar udruge? Djelatnosti ne, smo neprofitabilna organizacija, ali aktivnosti obilježavamo uglavnom Plitvice, Krvavi Uskrs, Pakrac, evo sad za koji dan idemo u Vukovar, još... Uglavnom posjeti obilježavanja stradavanja naših članova i branitelja, što policije, što Hrvatske vojske. Od kolike su važnosti takve aktivnosti sjećanja za članove? Pa, važnost je druženja. Uh-huh. Od 2000. 2001. kada je počela korona, sve je to nešto stagniralo. Ljudi su se među sobom udaljili. Uh-huh. Pokušavamo ponovo to nekako da se okupimo, dosta teško, ali ima pomaka. Znači, uglavnom druženje. Rekli ste nešto više od 120 članova, ima li ženskih članova? Imamo tri članice, to su djelatnice koje su bile djelatnice policijske postaje Jastrebarsko u vrijeme Domovinskog rata i one su naše članice. Da li su svi članovi udruge bivši policajci? Ne. Bivša pričuvna policija i aktivni policajci i ima nekoliko upravo to ženskih članova koje su bile u upravi u upravnom odjelu policijske postaje Jastrebarsko. Možete li im reći, rekli ste glavni ciljevi su ipak više druženje. Da. Ima li neka vizija za budućnost udruge? Pa vizija za budućnost udruge je i dalje to, s tim da organizacija preko Ministarstva hrvatskih branitelja, od liječničkih pregleda, bilo kakva pomoć, što materijalna, što psihološka, našim članovima. Jer nismo, malo prije sam rekao da nismo profitabilna organizacija, tako da djelujemo samo na projektima. Da, rekli ste, mladi premalo uče u škole Domovinskog rata. Da li vaša udruga radi s mladima u bilo kojem kapacitetu? Pa, da. Imamo nekoliko članova koji se baš bore s tim i pokušavaju mladima okupiti mlade i pričati im od početka Domovinskog rata pa do samog kraja. I mlade to dosta interesira. Imaju jako puno pitanja, gdje sam se ja čak jednom prilikom iznenadio što sve mlade interesira. Tako da kad ima nekakvih razgovora, ne do Bog da se danas dogodi ono što se dogodilo 90. 91. ne bi imao ko ići, uspoređujući sadašnju mladež sa nama. Ugodno bi se iznenadili koliko je mladih zainteresirano, ali ne do Bogu da se ponovi. Slažemo se. A iz vaše perspektive, kako nekako približiti još više to mladima, još više ih zainteresirati? Bitne bi bile javne tribine. Uh-huh. Javne tribine. Pozivanje na filmove, prikazivanje dokumentarnih filmova o Domovinskom ratu. Ima jedna naša partnerska udruga iz Jakovlja koja
intenzivno radi na tim filmovima. Evo baš danas je prikazivanje u Lisinskom Škabrnja. Ove, takve stvari mlade isto interesira, ali jako malo medijskog prostora je ostavljeno za takve događaje, gdje bi mlade zainteresiralo. Što mislite, zašto je to tako iz vaše perspektive? Zašto? Na samom početku sam rekao da povijest pišu pobjednici. Vratimo se na 50. 60. 70. 80. godine. Nije dana bilo da nije bio neki partizanski film na televiziji. A sad možemo pogledati od 95. po završetku pa do današnjih dana. Na prste jedne ruke se može nabrojiti koliko je filmova snimljeno o Domovinskom ratu i koliko ih se prikazuje. Stvarno malo. Možete mi reći, grad Jastrebarsko, vi ste tamo rođeni, živite. Jesam. Od koliko je važnosti grad Jastrebarsko za vas, općenito? Pa grad Jastrebarsko je jedan urbani gradić koji jednom kad ljudi dođu u taj naš grad, rijetko se odsele. On ima neku posebnu čar, poseban magnet koji jednom dođe, nikad ne ode. Miran, pitom gradić, u zadnjih 10 ili 15 godina intenzivno se razvija. Ne možda onom brzinom kojom se ljudi nadaju i očekuju, ali stalno pomalo ide prema naprijed. I čestitam gradonačelniku na tome. Pridružit ćemo se čestitkama, naravno. Evo, bližimo se polako kraju emisije. Možete mi reći malo još o Jastrebarskom, koliko važnost ima udruga u samom sklopu grada? Pa u gradu Jastrebarskom ima tri ili četiri udruge. Jedna od najaktivnijih je udruga policije branitelja Jastrebarsko. Tako da, nisam rekao najaktivnija, nego jedna od najaktivnijih. Znači ima četiri, znači drugi smo. Surađujemo sa gradom dosta dobro i kvalitetno, tako da moramo biti zadovoljni. Surađujete li s drugim udrugama u organizaciji nekih aktivnosti? Da. Kakvih, na primjer? Pa dosta radimo na tim tribinama sa udrugom Zagrebački dragovoljci branitelji Vukovara, sa udruga Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Jakovlje. Dosta imamo suradnje s njima. Da li vas usrećuje da takve udruge međusobno mogu surađivati? Naravno, kako ne. Odlično. Evo, završit ćemo i na tom pozitivnom tonu. Poštovani gospodine Gregorić, najviše vam hvala na gostovanju. Nadam se da vam je bio ugodan razgovor, kao i meni. Hvala vama na pozivu i pozdrav gledateljima Mreže TV. Evo, upravo ću ja poručiti našim gledateljima da i dalje ostanu uz naš program, a do sljedećeg petka u istom terminu, do sljedeće epizode, domovini vjerni, želim vam ugodan dan.